Bog ekipa, danas radim čudo od jednog jajeta. Sigurno je ponekad potrebno nekako čudo. A kolač koji uspijete napraviti sa jednim jajetom, sa nešto malo osnovnih namirnica, stvarno zaslužuje taj naziv. Pogotovo kada vam onako padne slatko, kada vam padne šećer, pa poželite poslije podne napraviti nešto na brzinu, i onda spučkate ovo. Ja sam već počela, znači doslovno jedno jaje, šalica šećera, jedan vanilin šećer, mikser s kojim ćemo to sve smiksati i naravno ove preostale namirnice. Točnu gramažu svega ovoga i količine napisat ću vam u opisu videa niže dolje, pa si slobodno pogledajte da ne bi bilo zabune. E sada kada je jaje i sav šećer postala ovako svijetlo žuta masa, vrijeme je da počnem dodavati i ostale sastojke. Za početak pola šalice suncokretovog ulja. Znam da ćete me pitati, ako nećete pitati, pomislit ćete, ma kakva crna šalica, s šalicima svakakvih. E, napisala sam već i u receptu na recipeci, a napisat ću i dolje u opisu. Radi se o šalici ili čaši od 200 ml, tako da nema greške. Znači, za ovaj kolač ne treba vam vaga. Sve si lijepo izvažete na istu čašu ili šalicu i sastojci idu unutra. Idemo pisati ulje. Kada se ulje lijepo sjedinilo sa svim ovim, dodat ću polovicu mlijeka, znači 200 ml mlijeka. To radim zato da bi mi masa bila rjeđa pa da se puno lakše umješaju ovi suhi sastojci. I sada su na redu i suhi, znači jedna šalica glatkog brašna i jedna vrećica praška za pecivo. Pa to izmiksati. I sada su na redu mljeveni orasi, a umjesto oraha možete staviti i mljevene lješnjake, ako ih imate. I naravno ostatak mlijeka. Tako, ovo vam je sve za čas gotovo, znači kad smo sve sastojke izmiksali, pripremite limun srednje veličine, premažite ga mašću ili maslacom ili uljem, posipajte malo s brašnom da se ne ljepi biskvit kada se ispeče. I jednostavno biskvitnu smjesu koja je prilično rijetka izlijte u taj lim. Prije nego što krenete ovo sve skupa raditi, sjetite se uključiti pečnicu da se grije. Biskvit se peče na 180 stupnjeva, pa nekakvih 25 minuta. Znači ubrzat ćete proces ako pečnicu na vrijeme uključite. Evo ovo miksanje i sve ovo skupa stvarno ne traje predugo. Malo sve skupa poravnajte i idemo s njim u pečnicu. Dok se biskvit peče, idemo napraviti kremu. Krema se radi od pudinga, znači trebaju nam dvije vrećice pudinga od vanilije, 600 ml mlijeka i 5 ili 6 žlica šećera. Količinu šećera naravno odredite sami koliko već volite slatko. Za početak, skoro cijelu količinu mlijeka treba staviti zakuhati. Znači ostavite si ga otprilike 100 do 150 ml sa strane, znači sa ovim ostatkom mlijeka. Pripremit ćemo puding sa šećerom, znači jednu pjenjaču, jer sa pjenjačom ste najsigurniji da se neće grudice napraviti. I sad ovaj ostatak mlijeka jednostavno umutiti. Vidite da sam ovdje pripremila i margarin. Znači 150 g margarina ili maslaca, njega ćemo staviti u kremu nakon što se skuha i nakon što se ohladi. Ali sjetite se na vrijeme izvaditi taj maslac i margarin iz hladnjaka kako bi bio stovne temperature, kako biste ga lakše izradili mikserom prije nego što bude išao u kremu. Evo, mlijeko je zavrilo. Ha, mlijeko dok zavrije voli napraviti ovu kožicu gore. Znači, ja je ne volim da mi se onako sva u kremi raspadne pa sam izvadila, pa i vi evo napravite to. Sada treba smanjiti, znači, izvor topline kako se krema ne bi prenaglo kuhala. Kažem krema, u stvari je to najobičniji puding. Znači, dvije vrećice pudinga pomiješane sa šećerom i sa malo mlijeka ukuhamo u ostatak mlijeka. I naravno uz miješanje, nekoliko minuta će biti dovoljno da se ova kremica zgusne. I tako, kada se
krema, odnosno puding s guzom kruha. Trebamo ga ohladiti. Možete to napraviti tako da svako malo to promiješate, kako se ne bi gore napravila korica. Pa možete sve skupa, evo, ovako prebaciti u jednu drugu posudu. Čisto iz razloga da se prije ohladi, jer ova posuda u kojoj se kuhalo je naravno prilično vrućeg dna, pa će joj duže trebati. To. Možete znači miješati u ovome, a možete uzeti ovu jednu prozirnu foliju za čuvanje svježine i pažljivo je ovako staviti preko vruće kreme, da vidite kako to izgleda. Znači, malo pomalo kako se ne bi ispod folije napravili mjehurić i zrak. Jer onda će se opet napraviti korica. Znači, evo ovako. Foliju jednostavno ovako prilijepiti uz vrući puding i ostaviti da se ohladi. Za to vrijeme stignete popiti kavicu, popiti guc nekog osvježavajućeg pića. Polako idemo dalje. Treba nam jedno 15 minuta. Biskvit se lijepo ispekao i sada dok je još ovako vruć, napunite si opet u jednu čašu 200 ml mlijeka, ne morate ga posebno grijati, i sa jednom žlicom ravnomjerno rasporedite to mlijeko preko cijelog biskvita. S ovim ćete postići to da biskvit bude urnebesno sočan, znači baš sočan. I kad sve ovo mlijeko ovako rasporedimo, pustit ćemo biskvit da se potpuno ohladi. I onda na hladan biskvit ide krema. Kada se puding ohladio, ohladio se i stisnuo se, evo vidite i sami, idem izraditi mikserom 150 g margarina. On je bio vani, znači na sobnoj temperaturi. Izradit ću ga da postane baš onako kremasti, zato što će se puno ljepše tada umiješati u ovu kremu, nego da ga sad samo ovako cijeloga stavite unutra. Tako. Malo ga je pa se razletilo po cijeloj ovoj posudi, ali nema veze, on je sad postao dovoljno, evo vidite, ovako kremasti. Pa ćemo ga lako prebaciti u ovu posudu sa žutom kremom. Promiksati. Krema je gotova, biskvit se ohladio i vrijeme je da stavim kremu preko biskvita. Ovaj biskvit je sad onako prilično osjetljiv zato što sam ga zalila sa dosta mlijeka. Ja volim kad mi je taj biskvit sočan i lako se odvaja ovaj njegov gornji sloj. I zato kada stavite kremu gore, stavljate je ovako u nekoliko manjih hrpica na što više mjesta kako biste je lakše razvukli preko cijelog biskvita. I sada samo kremu ravnomjerno rasporedite preko cijele površine. Tako da kada se kolač bude rezao, da kreme bude podjednako, naravno na svakom komadu. I u osnovi je to. Kolač se može završiti jednim slojem naribane čokolade ili slojem naribanih oraha ili lješnjaka. Znači, možete odabrati ono što više volite. Evo, sa obzirom da sam ja samljela malo više ovih lješnjaka, stavit ću njih, jednostavno da ih iskoristim, ali jako fino paše i čokolada od gore, naribana. Kolač se još samo moramo ostaviti da se dobro rashladi i nakon toga naravno recati na kocke, na prutiće, kako god već hoćete. I uživati u svim tim finim okusima. Vidjeli ste koliko je ovo jednostavno, znači iako je ovo kremasti kolač,
Ne morate ga raditi samo vikendom kada je, koji je inače rezerviran za fine kremaste kolače. Jednostavno, brzo, od samo jednog jajeta. Pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo ovo čudo od jednog jajeta, da li ste ga radili, da li ga volite ili ga mrzite. I budite uz reci peci i neki sljedeći put kada ću vam pripremati opet nešto ukusno i fino. Bog svima.